Znači da je specijalno dedina iz Kanade za brata El Medina i rođake Edisa i Muamera, za roditelje Senada i Senu, Jerana Asmira i sve gostjenice širom svijeta i pozdrav za sve goste. Sirotinja puka, a godine teške, sa ognjišta rodnog otišao pješke. Nije bilo para, nije bilo hljeba, tražio sam samo mjesto ispod neba. Tražio sam samo mjesto ispod neba. Sramota me bilo na očima vrata, bez uspjeha neko i bez rezultata. To je bilo vrijeme, teško i daleko, samo tako ostaje se neko. Srce moje u rodnome kraju, sramota mi je bilo na očeva vrata, bez uspjeha neko i bez rezultata. To je bilo vrijeme, teško i daleko, samo tako ostaje se neko. Specijalno Edina iz Kanade, za brata Medina, rođake Edisa i Muamera, za roditelje Senada i Senu, Jerana Asmira i sve kosterevce širom svijeta i za sve goste. Vjeru u sebe, mlađoj sestri reko, sejo moja mila, odlazim daleko. Vratit ću se jednom, popravit ću stanje. Čuvaj sejo majku, kuću i imanje. Čuvaj sejo majku, kuću i imanje. Sramota me bilo na očeva vrata, i bez rezultata. To je bilo vrijeme, teško i daleko,